3 km pod antarktičkim ledom možda se krije nevjerojatno mjesto koje, prkos i zakonima fizike, netaknuta struktura vanzemaljske civilizacije stara više od 30 miliona godina. Što su to mornarički tuljani pronašli na tim dubinama i zašto su dva pripadnika ove elitne postrojbe odlučila izaći u javnost? Antarktika, negostoljubivo područje izvan dosega većini ljudi koje krije bez konkurencije najveće misterije. Razlog tome je možda izoliranost koja je potaknula mnoge ljude da maštaju o tajnama koje se skrivaju duboko ispod njezinog leda. Tajne anomalije sigurno postoje poput jedne od najveće koja će biti važna za nastavak ove priče. Samo 1% kopnene površine ovog kontinenta je vidljivo iznad ledenog pokrivača, što znači da je preko 99% kopnene mase nevidljivo našim očima. Ali ono što službeno znamo putem znanosti je jako zanimljivo i možda je povezano sa današnjom fantastičnom pričom. Zadnjih godinu dana znanstvenici su otkrili ogromne magnetske anomalije duboko pod antarktičkim ledom, za koje nisu sigurni kako su nastale. Magnetska područja širine čak do 500 km zbunjuju znanstvenike i generalno mišljenje prevladava da je riječ o drevnom udaru asteroida. Krater tri puta veći od onoga koji je zbrisao 95% površinskog života na našem planetu, uključujući dinosaure. Magnetizam koji dolazi ispod antarktičkog leda je možda posljedica takvog udara, ali postoji još jedna velika misterija i zanimljivost relativno nedavno otkrivena. Jer svi ste čuli za kozmičke zrake, zračenje visoke energije koje dolazi na naš planet iz svemira. I glavni izvor je naše sunce, ali dolazi iz naše galaksije, ali iz drugih galaksija. Misterija je odakle točno dolaze, jer trenutnim metodama nije moguće ustanoviti mjesto porijekla tog zračenja. I kozmičke zrake su izuzetno zanimljive i relativno komplicirane za objasniti u ovakvom videu, ali ono najvažnije je, one dolaze iz svemira, gotovo isključivo iz svemira. Stoga je jako zanimljivo da su 2016. godine otkrivene kako dolaze iz Antarktika. U dva zasebna događaja antena skraćenog naziva Anita otkrila izbijanje ovih čestica iz antarktičkog kontinenta. Malo je reći koliko su znanstvenici bili zbunjeni svojim otkrićem, jer po svemu sudeći tako nešto ne bi trebalo biti moguće. I upravo u ovom trenutku dok vi gledate ovaj video, traju opsežna istraživanja što je uzrok takvom zračenju kojem je jedini uzrok do sad bio svemir. Što je točno moglo uzrokovati takve izboje energije duboko pod ledom Antarktika? Uzrok tome bi moglo biti nešto što će vas naravno, ako je istina, oboriti s nogu. Sada se odmičemo od službenih znanstvenih novosti i odlazimo duboko, duboko u svijet teorija zavjera. Početkom ove godine, poznata novinarka i istražiteljica objavila na svom YouTube kanalu video u kojem je predstavila dvojicu ljudi kojima je skrila identitet. Pripadnika američkih marinaca i jednog pripadnika specijalne postrojbe Navy Seals ili u prijevodu mornarički tuljana, koji je sebe nazvao Spartan 1. Čovjek koji tvrdi da je direktno sudjelovao u misiji izvlačenja znanstvenika iz podzemne drevne strukture koja se nalazila 3 km ispod antarktičkog leda. Video materijal koji traje više sati sa fantastičnim opisima tog mjesta, njihove misije i priznanja te osobe kako nije riječ o drevnim ljudskim građevinama, nego je definitivno riječ o vanzemaljskoj civilizaciji staroj najmanje 30 miliona godina. Da stvar bude zanimljivija, to nisu bile obične arheološke ruševine, nego u potpunosti funkcionalna, nazovimo je baza ili nekakav grad. Ovo djelo je jednostavno previše fantastično je bila istina, ali razlog zašto sam izabrao ovu temu leži u činjenici da je ovdje navodne događaje objavila Linda Moulton Howe, slavna novinarka i istražiteljica sa preko 50 godina karijere iza sebe. Dobitnica nagrade Emmy, koja je 70. i 80. godina raskrinkala mnoge američke kompanije koje su svjesno zagađivale zrak i pitku vodu u Los Angelesu i Denveru i poznata je po detaljnom istraživanju sakaženja stoke za koje nije postojalo razumno objašnjenje. Kasnim radom se fokusirala na UFO istraživanje i mnogi je smatraju jednom od najutjecajnijih ljudi u svijetu ufologije. Ali, u novije vrijeme, s obzirom da ova žena već ima sad 77 godina, također postoji određeni broj ljudi iz svijeta ufologije koji smatraju da je prešla granicu, te se počela baviti previše fantastičnim stvarima za koje ne postoje nikakvi dokazi. I današnja priča je jedna od takvih priča. Navodni pripadnik Navy Sealsa koji tvrdi da je sudjelovao u tajnim misijama duboko pod ledom Antarktika. Zvuči previše dobro da bilo istina, zar ne? Naravno da zvuči, ali ne mora značiti da Linda svjesno sudjela u prijevari. Možda i sama žrtva prijevare od strane tog navodnog specijalca. Ali Linda tvrdi da je na vlastite oči vidjela dokumente koji potvrđuju da je ovaj čovjek stvarno pripadnik elitne specijalne jedinice.
Tako da nažalost ostaje ona stara kod ovakvih priča. Na vama je ako ćete vjerovati ili ne. A o čemu je točno govorio ovaj čovjek skrivenog identiteta zbog vlastite sigurnosti? 2003. godine čovjek koji je sada u mirovini, koji sebe naziva Spartan 1, krenuo je misiju izvlačenja znanstvenika koji je već radio u timu znanstvenika inženjera duboko pod zemljom u pronađenom nepoznatom kompleksu u blizini Beardmore ledenjaka, u blizini McMurdo baze. Prvo što je bila iskopana je bila oktagonalna crna struktura, unutar još dvije oktagonalne strukture na koje se nalazio ulaz u unutrašnjost objekta. Čitava struktura je bila izgrađena od crnog bazalta i prema ovom čovjeku ulaz u strukturu je otkriven još prije 500 godina od ranih istraživača koji nisu znali što su pronašli, ali prva prava istraživanja su započela u 50. godinama 20. stoljeća. Ulaz u svaku od ovih prostorija je bio odvojen sa ogromnim crnim vratima koje se unatoč svojoj težini mogla otvarati sa jednim jedinim prstom jedne ruke. Gotovo nikakav otpor nije postojao, iako je vanjska temperatura bila debelo ispod nule, unutrašnja temperatura je bila ugodnih 20 stupnjeva, bez vidljivih izvora energije koji su mogli zagrijati prostor. Skice koje upravo gledate su skice nastale od tog navodnog pripadnika Navy Sealsa koji tvrde da su zidovi prostorija koji su bili visine 12 metara, bili osvjetljeni zelenom bojom, bez vidljivog izvora svjetlosti. Zelena svjetlost koja kao da je dopirala iz unutrašnjosti zidova. Ogromna podzemna prostorija veličine 62 hektara. Za primjer, 1 hektar iznosi 10.000 kvadratnih metara. Ova prostorija je cijelom svojom dužinom po zidovima bila ispisana sa nekakvom vrstom hieroglifa. Izgledom sličnim majanskom pismu i egipatskim hieroglifima, ali nisu bili niti jedno, niti drugo. Prema Lindi koja je napravila intervju s ovim čovjekom, ovakvi isti hieroglifi su pronađeni na drevnim strukturama na Marsu, ali i na Mjesecu. 15 minuta pješačenja je bilo potrebno da bi se s jednog kraja ove prostorije došlo do drugog kraja i cijelim tim putem zidovi su bili ispisani ovim misterioznim pismom. Skica koju upravo gledate je njegova skica nečega što ga je na tom zidu podsjetilo na zvjezdanu mapu. Ono što je jako zanimljivo, prema njegovim razgovorima sa znanstvenicima koji su proučavali ovu građevinu je to što ovo pismo nije bilo isklesano ili izrezbareno na zidovima. Činilo se kao da je utisnuto. Izgledalo je kao da na nekoj molekularnoj razini manipulirano materijalom, na način da su slova ispisana ne fizičkim kontaktom, što nas dovodi do nevjerojatnog podatka u vezi ovog kompleksa. Strop koji se nalazio iznad ovih zidova na visini od 25 metara nije imao konstrukciju koja bi ga podržavala. Nikakvi vidljivi spojevi nisu postojali, činilo se kao da lebdi u zraku. Ogromni strop izrađen od materijala koji na neki način neutralizirao gravitaciju. Na području od 62 hektara levitirao na mjestu ispod 3 km leda. Koliki je to pritisak i težina, mislim da ne moramo ni pokušavati izračunati, ali taj strop je levitirao na mjestu. Ovaj navodni poručnik mornaričke tuljana je putem nosača aviona 2003. godine stigao na ovo područje, da bi zatim helikopterima bili prebačeni u McMurdo bazu, da bi zatim gusjeničarima stigli na ovaj površinski ulaz u ovo podzemno područje. Ali ono što je ispričao nakon toga zvuči luđe od znanstveno-fantastičnih filmova. Njegov kolega po imenu Spartan 2 je 2012. godine ušao u podzemno područje ove građevine pomoću podmornice i ulaza kojeg su naknadno otkrili nakon 2003. godine. I navodno je otkriveno više ovakvih, kako ih je on nazvao, portala koji bi prihvatili podmornicu i spustili je 3 km u dubinu pred sam ulaz ove podzemne strukture. Put nakon kojeg unatoč tlakovima koji su vladali dole, nije bila potrebna dekompresija, to jest izjednačavanje tlaka koji inače može biti smrtonosan. Video materijal s ovim čovjekom traje satima, gdje on govori o raznoraznim informacijama kojima je on osobno svjedočio, ali informacijama iz prve ruke. Od starosti strukture do više raznih vanzemaljskih civilizacija s kojima ljudi surađuju zadnjih 50 godina, pa sve do velike svjetske koalicije koja zajedno upravo na Antarktici radi zadnjih 25 godina na stvaranju zemaljske svemirske flote o kojoj smo već govorili više puta. Za sve informacije koje ste čuli danas ću vam ostaviti linkove u opisu ovog videa, uključujući intervju s ovim čovjekom, pa ako razumijete engleski jezik obavezno pogledajte, a ja ću se potruditi da nastavim ovu priču u roku nekoliko dana. Jednostavno je previše informacija za napraviti jedan smisleni video od 10 do 15 minuta, a trenutno za bilo šta više stvarno nema vremena. I za kraj ovog današnjeg videa sam ostavio stvarno zanimljivu informaciju. Skica koju gledate je nacrtana od strane tog čovjeka, urezana na ogromna crna bazaltna vrata. Urezano ili otisnuto na dubini od 7 cm. Nešto što mu izgledalo kao zvjezdana mapa i ovaj drugi simbol koji je nevjerojatno podsjeća na simbol crnog sunca. Drevni simbol koji su nacisti u Drugom svjetskom ratu iskoristili za svoju propagandu.
Ono što je zanimljivo je to da taj simbol naravno nije nacistički simbol, oni su taj simbol samo preuzeli iz mnogo starih kultura i mitologije drevnih naroda Germana, ali i Slavena. Stari slavenski naziv za ovaj simbol je kolovrat, simbol pronađen u arhitekturi, izradi nakita i lončari, i pretpostavlja se da predstavlja poganski simbol sunca. Jako zanimljivo je to što ovaj simbol ima zanimljive sličnosti sa nečim što je navodno bilo zakopano 30 miliona godina, naravno pod uvjetom da ovaj čovjek govori istinu. Druga stvar koja je zanimljiva je to što se nakon prvog dijela intervjua s ovim čovjekom, Lindy putem maila nekoliko ljudi javilo sa mogućim objašnjenjem simbola putem moderne znanosti. Jer neki gledatelji su uočili sličnosti simbola sa znanstvenim člancima u kojima je putem dijagrama koji izgleda zapanjujuće slično objašnjeno djelovanje elektromagnetnih pulseva u svemiru. Putanje elektrona i njihovo kretanje kroz svemir brzinu svjetlosti, kao i skica iz znanstvenog članka iz 2014. godine koja putem dijagrama pokazuje elektron okružen sa električnim poljem. Sve jako zanimljive informacije i jako slične skici ovog navodnog pripadnika specijalnih vojnih postrojbi, što nas vraća na sam početak ovog videa. S obzirom na ove sve informacije i elektromagnetnoj prirodi samog područja u kojem strop ovog kompleksa levitira koristeći nama nepoznate tehnologije, dolazimo do mogućnosti otkrivanja uzroka čudnovatih magnetskih anomalija i kozmičkih zraka koje su znanstvenici otkrili za koje nemaju jasno objašnjenje i trenutno su objašnjenja u sferi nagađanja. Priča ovog čovjeka je naprosto nevjerojatna, ali ostaje samo to, priča. Javite mi ako želite da još govorim o ovoj temi jer ima dosta materijala i dalo bi se složiti još bar jedan zanimljiv video. Ako ne, idemo dalje sa drugim zanimljivim temama. A razlog zašto je ovaj čovjek izašao u javnost je to što smatra da su ovo jednostavno previše važne informacije koje bi čovječanstvo moralo znati. Poprilično sam siguran da u ovakvim organizacijama sigurno postoje ljudi koji na ovaj ili onaj način žele javnosti reći pravu istinu koja se krije iza vela tajne najvećih svjetskih misterija. Pitanje je da li je ovo takav čovjek ili običan manipulator lažao? Od svih mogućih misterija Antarktika, s obzirom na ono malo informacija što imamo, meni osobno je najveća ona, svima jako dobro poznata, koju sam govorio o ranijim videima na ovom kanalu. Antarktički sporazum ili ugovor o ovom kontinentu iz 1961. godine. Ugovor u kojem su sve najmoćnije države svijeta potpisale i odlučile izolirati taj kontinent od vojnih sukoba i iskorištavanja njegovog bogatstva. I taj sporazum se poštuje dan danas bez iznimke, bez incidenata. Službeno cijeli kontinent služi samo za znanstvena ispitivanja. S obzirom kroz našu povijest i to da su ljudi znali ratovati zbog malih otočića i komada zemlje zbog raznoraznih resursa i s obzirom da se sjeverni pol militarizira od strane Rusa i Amerikanaca, stvarno je ogromno čudo zašto je Antarktik još uvijek pošteđen. Bratstvo i jedinstvo toliko dugo godina i možda jedini takav primjer suradnje u povijesti čovječanstva. Mislim da se stvarno moramo zapitati. Zašto? Vi ste na Balkan UFO kanalu, mjestu gdje istina ponekad zvuči čudnije od fikcije. Vidimo se uskoro opet. Lijep pozdrav.